Rečeno je i na tribini prekjuče da je Pandorina kutija otvorena, konačno. Ali sigurno nije tako. Pandorina kutija je otvorena u kazalištu. I nismo je otvorili mi političari. Otvorili su je svi ovi ljudi ovdje. Koji svjedoče da je ona otvorena u kazalištu. A ključ rješenja i jest jedino u politici. Jer politika, kao što znamo, imenuje i razrješuje intendanta. Formalno pravno, isključivo jedan način biranja novog intendanta, a to je kroz kazališno vijeće, tako je propisano. Imamo dva člana kazališnog vijeća, ali Dražen mi kaže da će biti izbor trećeg člana kazališnog vijeća, tako da će kazališno vijeće moći normalno funkcionirati jer će imati većinu. Nakon toga će se još provesti izbori i za ostalo. Evo, ja ne bih više duljila. Hvala vam svima što ste došli. Ako ima još možda tko dobio neko pitanje za sudionike. Nema. Za sudionike nema zapravo. Jer što je jasno, mene zanima samo jedan detalj, ja sam prvi put u ovoj zgradi. Zanima jedan detalj, naime, evo ja pišem o kazalištu već predugo i ta Pandorina kutija je možda otvorena puno ranije. Vi ste svojedobno participirali u vlasti u prošlom sazivu ovog gradskog parlamenta i zašto tada nije bilo riječi o ovome, a sada je, što se sad među vremenu desilo? Mogu reći svoje ime. Osobno nisam imala ovakva saznanja koje imam danas. Dakle, uvijek je to bilo na razini reka Karbola, da znamo da je ukazali što je dosta loša situacija, ali nikom mi nikad nije došao osobno i rekao sve one probleme i što se zapravo sve događa, kao što je to sad nastupilo jer je očito situacija sazrela da se takve stvari počnu događati. I uz razgovore, znači sa desecima ljudi iz kazališta, u činjenicu da mi nismo do ove godine uopće imali kao gradski vijećnici mogućnost pregleda statističkih, odnosno financijskih analitičkih izvješća po projektima, jer smo to tek lani usvojili kao zaključno na gradskom vijeću, da nam ti podaci moraju biti dostupni. Nakon što sam tjedne i tjedne izgubila analizirajući vrlo detaljne pomno sva ta izvješća, postala sam apsolutno šok. To su bila sve saznanja koja su u meni bila apsolutno nova i apsolutno nedopustiva. Tako da, evo, mogu reći to sa svoje strane. Naravno, tu ne možemo govoriti o nekim ideologijama jer znamo da smo i mi u prošlom mandatu pa čak i podržali, sad se mogu samo prositi, intendanta Blaževića, dakle, tu nema nikakvih riječi o takvim ideološkim podjelama, ljevim i desnim, jer ako neko lijevo, kako to smo onda znamo pominuti. Ali, nakon, kao što sam rekla, nakon svih saznanja koje smo dobili, to ne znači da ćemo takve stvari skrijeti po tebi. Ok, mogu samo još jedno dodatno pitanje, pa slobodno, gospodine Žeš. Za sve vas. Je li ovo rušenje SDP-ove vlasti? Ne. Ovo nije rušenje SDP-ove. Ja ću se vratiti na ovo vaše prethodno pitanje, to je zašto se sada reagiralo, zašto se sad i zašto u javnost, a zašto se to nije učinilo prije. Pa je na to odgovorio, neću reći koncizno i ponoviti ono što sam kazao na gradskom vijeću. Moram kazati da je nakon te rasprave na gradskom vijeću se dobar dio vijećnika tek tada na neki način stresao i uključio u raspravu. Dakle, rasprava o izvještaju kazališnom je išla vrlo mlako i vrlo blago. I ja sam tad rekao otprilike sljedeće. Svi prisutni u dvorani, vijećnici, članovi gradske uprave, pročnici, svi znaju za ovaj problem. Iz vrlo jednostavnog razloga, zato što mjesecima određeni broj ljudi iz Hrvatskog narodnog kazališta u ovom gradu je spreman ispričati priču o stanju u kazalištu svakome koga hoće saslušati. Ne samo ispričati, svi kao vijećnici, a i gradonačelnik, dobili smo na uvid i materijale, ovo što je prikaza. Dobivamo pis sindikacijama, dakle, u ovom periodu, recimo od nove godine na ovamo, se ozbiljno
Ja sam preživio 91. kao student, 93. kao student, završio sam dva fakulteta i preživio sam isto tako 95. govori o ratištu. Imam negdje malo manje od godinu dana sa ukupno. Bio sam u Bljesku i u Ruji za vrijeme dok sam radio u kazalištu. Dakle, branio sam ovo kazalište ne samo kao umjetnik, radeći svoj posao najbolje što mogu i umijem, sa svim svojim znanjima i sposobnostima, o tome neka posudi drugi, ali sam ga branio i tamo gdje je trebalo braniti i zemlju, a na taj način i kazalište. Dakle, na tome preživio sam i ono, i ona vremena, pa ću preživjeti i ovo. Pa makar dobio i otkaz. Koje je odmazda? U kojim mi vremenima živimo? U vremenima odmazda? O čemu mi pričamo? O odmazdama i o negativnim? Zato što imamo drugo mišljenje, što je rekao, lijepo se pozvao ravnatelj opere koji ga žuje. Svi smatramo ravnateljima opere i podržavamo ga. Mislimo rad, kako ono, vježbajmo različitosti. Nema tu vježbanja. Kako vježbanja? Treba živjeti različitosti. I to dokazivati svojim svakodnevnim preispitivanjem, moralnim i etičnim. Ovdje se ne radi niti o pravu, niti o politici, nego se radi o etici. O moralu. A poznato je da su umjetnici oni koji upravo najčešće, odnosno to je jedna od rijetkih aktivnosti ljudskih, gdje čovjek zapravo, umjetnik zapravo sam, uvijek sam sebe preispituje na moralnoj i etičkoj razini. Prema tome, mene previše sad tu ne brine niti pravo, niti politika, mene zanima da mi se osigura moj prije svega ljudski integritet i dostojanstvo, a onda tek umjetničko. U ovih 9 sjednica, ja vam sad neću početi, sjeti koje su to još bile. Prema tome, nema koalicije koja je potpisala sporazum o zajedničkom obnašanju vlasti, nego postoje stranke koje prema sadržaju ono što dolazi na gradsko vijeće, glasaju ili ne glasaju. I u tom smislu ovaj gradonačelnik od nas ima podršku, ali naravno gradonačelnik od nas ima vrlo ozbiljno očekivanje da ne izbjegava probleme i da se probleme s kojima se mora uhvatiti u koštac, da to mora činiti. I to je jednostavno to. I dakle, šta će biti, šta bi nam, to mi Hrvati uvijek, ako ne, ne znam, bit će. Situacija će se razvijati, nismo mi jedini članovi u gradskom vijeću, nismo mi jedini zainteresirani za problematiku HNK. Prema tome, stvar se nastavlja. Stvar se nastavlja zbog toga što, naravno, osim što se problem otvorio, sada nije ništa učinjeno, osim što je se učinilo, ovo što je taj dobro, dva, tri puta naglasio. Dovelo se situacija u HNK da ne može funkcionirati jer ga se obezglavilo rasturajući kazališno vijeće. To je napravljeno, sasvim jasno, ovo je namjerno. Svemu postoji mogućnost, pa valjda će radnici izabrati novoga, pa će grad svoga novoga. Mislim, da svako mora obnašati svoje dužnosti. Evo, zanima me samo možda malo spekulacije. Eventualno, jeste li se raspitali oko mogućih scenarija pri smjeni intendanta, odnosno pripremate li se za tu opciju, s obzirom da je osnivač kazališta gradsko vijeće, ali tu je kazališno vijeće, gdje postoji neka procedura. Jeste li vi za smjenu intendanta ili za što? I ako jeste za smjenu intendanta, kako mislite to ostvariti? Da, mi smo za smjenu intendanta. Nažalost, procedura je vrlo jasna. Intendanta imenuje i razrješuje prvenstveno kazališno vijeće. I to je strogo propisano. Dakle, kazališno vijeće mora dati svoj prijedlog nama na gradsko vijeće i mi ga onda potvrđujemo ili ga odbijamo. Razmatramo trenutno druge opcije, ali vjerujem da će se kazališno vijeće uspjeti posložiti, da to ne zaista neće biti potrebno. Je li moguće u slučaju da kazališno vijeće ne bude trajno mogu funkcionirati, dugoročno mogu funkcionirati, to što zaista mislim da se neće dogoditi, da se onda kao točka dnevnog reda stavi razrješenje dužnosti intendanta kazališta.
u naravno jednom dijelu na gradskom vijeću. Da, na gradskom vijeću. Ali to je zaista samo u slučaju ako, ako kazalište vijeće ne bude profunkcionirano, što ja mislim zaista se malo napoče u slijedu su izbori jedni, nakon toga nakon tjedan dana su drugi, vjerojatno će se ovaj... I grad će ovdje imenovati još neko. Grad mora imenovati jedno, da. Budući da je 13. bio član kazališnog vijeća iz redova grada, nakon mi isključivo smo njega izabrali, onda mi sad, on je otišao na osobni zahtjev, dakle ne moramo ga razmišljavati, nego ga nego samo biramo novo, da. Imate li ideju ko bi ga dao? Ne, ne, ne. Tako sam sad dobila informaciju da je 13. uopće ta osobna.